I dom, i balkon, i dvorište oblače novogodišnje ruho u dane praznika, uživajući u promjeni izgleda kuće, uveseljavajući prostor bojama i ukrasima, Vera Klimenta se ipak najviše raduje osmjesima koje izmami, poklanjajući svoje neobične dekoracije koje ručno izrađuje, dajući im život uz puno ljubavi, truda i strpljenja. Po zanimanju, trgovac i krojač, po prirodi kreativac, spojile je sve u jednom. Krojač, nemam toliko vremena više da to radim, onda tako za svoju dušu i za prijatelje, a ponekad malo popunim i budžet. U kući uradim neke dekoracije, vjenčiće za novu godinu, poklonim prijateljima kojima idem za slavu i tako. Dovoljno je da imate dobru volju. Znači dobru volju i ovaj maštu koju primijenite na nečemu, bilo čemu. Ovaj, tako da i tim popunjavanjem, htjela sam reći, tog budžeta vi možete da odete negdje, da putujete, da nije to neki preveliki, ali ko zna dobro da upravlja sa malim budžetom, ovaj, može dobro i da rasporedi to i da ode negdje. S ponosom ističe da je krivac za sve dijete koje se krije u njoj, a koje su unuke u potpunosti oživjele. Ja uvijek maštam, ja se uvijek igram. Ja sam kao jedno malo dijete koje se uvijek igra. Ovaj, tako da pravim te dekoracije, obradujem prijatelje, nešto popunim malo, kažem i budžet, tako da mi to dobro dođe. Nisu samo novogodišnji aranžmani Verina ljubav, ni uređenje eksterijera i interijera joj nije strano, pa je tako uređivala i sobu poznatog youtubera Brace Gajića. Ja sam svašta radila. Ja sam, na primjer, ovaj, dizajnirala i stanove neke. Ovaj, i stanove i kupatila, iscrtam sve. Ovaj, to možda neko i ne zna, ovaj, ali i tu sam malo popunjavala budžet, a i radila sam to sve iz ljubavi. Mene ispunjava u mom prostoru uvijek da radim nešto što je djeci torte, na primjer da im ukrasim torte, da ne mogu da prepoznaju da sam ja to radila, ovaj, da ih iznenadim, da obradujem. Koristi materijale koje kupuje, ali i prirodne, pa kaže nije rijetkost da zamoli komšiju da joj odsječe grančicu breze, a možete je vidjeti i oko kruga bolnice gdje sakuplje žirove. Nekad sam kupovala vijence od slame, a onda sam došla na ideju da ne bacamo stare novine i onda sam počela da pravim od starih novina, od kutije za picu, tako da sam to sve iskoristila i, ovaj, i pravim te vijenčice, onda od breze i od drveta, ovaj, pravim dekoracije za sto i sjeckam to, tako da ovaj, stavim malo zelenog. Uglavnom radimo od tih suvi materijala koji su trajni, koji mogu da budu po 4-5 godina vijenci koje vi sačuvate u kesi preko zime pa iduće godine promijenite mu mjesto. Kad radite sa ljubavi, sve što radite iz duše, ovaj, to je mnogo, mnogo dobro ispadne. Meni je sasvim dovoljno to da sam ja u svojoj porodici, u svom domu sa svojim unukama i da mogu ovaj, još uz to da uradim nešto što ja volim. Inspiracija za sve joj je, kaže porodica, a mjesto gdje nalazi mir i puni se energijom je njen dom. Zato ukrasi koje Vera izrađuje čuvaju ljubav, želje i uspomene.